Na stranicama 246. i 247. tiskanog izdanja ove knjige nalazi se tabela sa naslovom Oba doma Izraelova, sličnosti Mojsijevog i kršćanskog razdoblja. Od Jakovljeve smrti do križa, razdoblje naklonosti nominalnoj kući slugu trajalo je 1845 godina, nakon kojih slijedi uzvišenje vjerne nekolicine i odbacivanje, nevolja i sudovi na druge. Od Isusove smrti do 1878. slijedi razdoblje naklonosti nominalnoj kući sinova 1845 godina, nakon kojih je uslijedilo uzvišenje vjerne nekolicine i odbacivanje nevolja i sudovi na druge. Osmo poglavlje. Najprije mora doći Ilija. Uvod. Kako je ovo važno proročanstvo povezano sa drugim dolaskom? Djelomično i tipsko ispunjenje na Ivanu Krstitelju. Stvarno ispunjenje. Vizija na Svetoj Gori. Izvanredne podudarnosti između Ilije tipa i Ilije u antitipu. Blizu je vrijeme. Stanovište ili nasljednik Elizej. Kraj uvoda. Evo, ja vam šaljem proroka Iliju prije nego dođe veliki i strašni dan Jehovin. On će obratiti srce očeva k sinovima i srce sinova obratit će k očevima, da ne dođem i ne udarim zemlju uništenjem. Knjiga proroka Malahije, 4. poglavlje, 5. i 6. redak. U razmatranju dokaza da se je približilo vrijeme za uspostavu mesijanskog kraljevstva na zemlji, ne smije se previdjeti ovo proročanstvo koje pokazuje prioritet Ilijinog dolaska. Izraz našeg teksta je naročit. Čini se da je misao u tome da će Ilijino djelo okrenuti, naime, obratiti roditelje u ponizno djetetu slično stanje i nakon što ih učini poučljivima poput male djece, okrenuti njihova srca od pogreški, grijeha i nevjernosti i voditi ih natrag u sklad s njihovim očevima, što je ime dano od Hebreja njihovim vjernim patrijarsima i prorocima. Izgleda da ih se duboko dojmilo Malahijino proročanstvo, posljednja poruka koju je Jehova poslao Izraelu, posebice posljednja dva poglavlja, koja naročito ukazuju na dolazak Mesije i na posebne kušnje koje će dan Gospodinove prisutnosti donijeti sa sobom. Kada si nađete vremena, pogledajte knjigu proroka Malahije, 3. poglavlje, od 1. do 3. i 13. do 18. redak, i također 4. poglavlje, 1. do 6. redak. Shvaćajući iz toga da ispit treba biti osobit, dobili su utjehu iz zadnjih redaka gore citiranih, koji su obećali da ponovno treba doći prorok Ilija, koji je već jednom obratio cijelu naciju od obožavanja Baala ka obožavanju Boga i koji ih treba pripremiti prije tog vremena ispitivanja koje treba donijeti Mesijin dolazak. Ovo proročanstvo nije bilo ispunjeno kod prvog dolaska našeg Gospodina. Niti dio koji se odnosi na Mesiju, niti onaj koji se odnosi na Iliju. Proročanstvo očigledno ukazuje na drugi dolazak, na dolazak glasnika saveza u slavi i moći i na ispitivanje i veliku nevolju dana Gospodinovog u to vrijeme. Međutim, Kristovo predstavljanje Izraelu i velika nevolja koja je došla na njih kao naciju kad su ga odbacili, bilo je baš kao što je Bog predvidio i namjeravao. Još jedna sjena koja je nadalje u mnogim pojedinostima
ilustrirala stvari predstavljene u ovom proročanstvu. Ivan Krštavatelj u duhu Ilijinom uradio je djelo za Izrael slično onom koje je obećano za Iliju, ali koje nije donijelo uspjeh. I kao posljedica uslijedila je nevolja, odnosno prokletstvo, za tu naciju. Pravi Ilija na kojeg je ukazao prorok trebao je učiniti veliko djelo za cijelu zemlju, da pripremi cijelo čovječanstvo za drugi dolazak. I on također s vremenom neće imati uspjeha. I kao posljedica, veliko vrijeme nevolje, odnosno prokletstvo, će udariti cijelu zemlju. Dolazak Ilije je spomenut prije tog velikog i strašnog dana Jehovinog. Bilješka kaže, vidi prvi svezak 15. poglavlje, kraj bilješke. I budući da će, kao što smo upravo pokazali, veliki dan Jehovin koji počinje 1874. trajati 40 godina i završiti sa istekom vremena neznabožaca u potpunom svrgavanju svjetske i sotonske vlasti na zemlji i potpunim uvođenjem Emanuela, Krista Isusa i njegovih svetaca sa svom moći i vlašću, važno je da ovdje pokažemo da je Ilija došao. On nije uspio obratiti srca svijeta na sličnost djeci i k pravoj mudrosti pravednih, i zato veliko vrijeme nevolje dolazi, kao što je Bog predvidio i prorekao. U njoj će Bog poučiti čovječanstvo kroz ozbiljna i gorka iskustva lekcijama koje temeljito trebaju naučiti, da ih pripremi, da sa zahvalnošću prihvate Krista, Jehovinog glasnika novog saveza, sa svim pravednim pripremama, zakonima, i tako dalje, tog saveza.